Lijep pozdrav poštovani gledatelji na početku kronike Virovitičko-podravske županije. I danas donosimo pregled događaja s vašeg područja, pa ostanite s nama. Nova stranka na hrvatskom političkom nebu. Socijaldemokrati počinju s radom i u Virovitičko-podravskoj županiji. Stranački koordinator za to područje je donedavni član SDP-a Mile Bićanić, koji smatra da se promjenama u lokalnim institucijama može puno učiniti na poboljšanju životnog standarda svih stanovnika županije. Podrška mu je stigla iz vrha stranke, a koji su im ciljevi i kako će djelovati, govorili su na konferenciji za novinare u Virovitici. Nedugo nakon osnivanja, nova politička stranka okuplja članstvo i u Virovitičko-podravskoj županiji. Koordinator socijaldemokrata za to područje je bivši SDP-ovac Mile Bićanić, koji ističe da će učiniti sve kako bi podigli životni standard svih stanovnika. Svakako gledat ćemo da ojačamo institucije, da vratimo povjerenje u institucije i najavljujem beskompromisnu borbu protiv korupcije koja očito razara sve ono što bi se moglo dobro i bolje napraviti. Nova politička stranka Socijaldemokrati je krenula sa terenskim radom. Cilj nam je obići 21 županiju, sve gradove i mjesta u svakoj županiji i ozbiljno na neki način krenuti ono što pred nama je jedna naša prepoznatljivost, naša vidljivost i da ne ostanemo samo na saborskim zastupnicima u Saboru kao najjači oporbeni klub, nego da to predočimo na teren, da stvorimo jednu mrežu naših simpatizera i ljudi. Trenutni cilj im je, istaknuli su na konferenciji za medije u Virovitici, obići sve županije i tamošnjim koordinatorima stranke pružiti podršku u stvaranju nove vizije Hrvatske. Potrudit ćemo se da kao nova stranka našim programom, našim ljudima, našim vrijednostima pokažemo da ipak politika treba biti častan posao, da moramo raditi za ljude, da moramo raditi za opće dobro, jer jednostavno Hrvatska zaslužuje jednu bolju vlast, Hrvatska zaslužuje perspektivu. O problematici Virovitičko-podravske županije odlučno je govorila Romana Nikolić, stavljajući naglasak na 15.000 manje stanovnika u posljednjih 10 godina i gašenje strateških tvrtki. Nekadašnji pik Virovitica je rastrančiran na najsitnije atome. Drvna industrija ne postoji. Twin Virovitica nekada je zapošljavala do 1300 radnika, a danas broji jedva 500-tinjak. Najmodernija tvornica šećera u Europi je ugašena. Dotaknula se Nikolić i sirane koja u poduzetničkoj zoni zjapi prazna, a financirana je europskim novcem. Ali sir niti ćemo jesti, niti ćemo mirisati, jer mlijeka u okolici nema ni za lijeka. A što se tiče ove brze ceste do Zagreba, nju čekamo još od 1996. godine. Kao glavnog krivca za sve navedeno, Nikolić vidi trenutnu lokalnu vlast. Za razliku od nje, potpredsjednik stranke Domagoj Hajduković osvrnuo se na državnu vlast i cijelu Slavoniju. Želimo sa ovog mjesta upravo iz jedne od najnerazvijenijih županija u Republici Hrvatskoj poručiti i koliko je politika takozvanog projekta Slavonija zapravo promašena. Jer na kraju razvojem infrastrukture, razvojem izgradnjom svlačionica za NK klubove ili cesta ili društvenih domova, u praznim selima nećemo postići ništa, nećemo stvoriti dodanu vrijednost koju će ljude zadržati ovdje. Probleme, naglasio je Hajduković, treba sagledavati i rješavati dugoročno, te obećao kako će socijaldemokrati u budućnosti upravo tako djelovati. Ulaskom u sve hladnije doba godine s pripremama za zimu krenuo je i sektor stočarstva u poljoprivrednom poduzeću Orahovica. Njihov sustav krava-tele najveći je takav sustav trenutno u Hrvatskoj s više od 1500 grla stoke koja svoju ispašu obavlja na jednako toliko hektara površine na sjevernoj strani Papuka i u okolici Zdenaca. Trenutno imaju nekoliko pasmina krava, a zadnjih godina obnovljena je genetika sa svježom francuskom krvi koja se ovim hrvatskim predjelima i ekstenzivnom uzgoju itekako prilagodila. Hladniji dani i sve manje površine za ispašu, znak je da krave i telad Pepe Orahovice iz brdskih predjela sele u one nizinske. Tamo će biti narednih 4 do 5 mjeseci kada će dolaskom toplijeg vremena opet na ispašu na sjevernu stranu Papuka.
Cijeli ovaj naš sustav govedarstva u sustavu PP Orahovice se temelji na ekstenzivnom uzgoju, pašnjačkom uzgoju, gdje životinje držimo od ranog proljeća na pašnjacima sve dok ima pašen. Znači, sada je vrijeme kada se vegetacija prestaje obnavljati, jednostavno moramo krave povlačiti prema u zimski smještaj da bi im osigurali ishranu. 1500 hektara pašnjaka dovoljno je za isto toliko grla stoke, što je ujedno najveći sustav krava tele u Hrvatskoj. Trenutno najbrojnija pasmina je Charolais, francuska pasmina koja se itekako dobro prilagodila ovim geografskim i klimatskim uvjetima. To je jedna francuska pasmina, kasnozrela pasmina koja je izuzetno pogodna za ovaj uzgoj pašnjački kakav mi prakticiramo u PP Orahovici. Njena glavna karakteristika, odnosno po čemu je ona prepoznatljiva, je jednolično raspoređena bijela boja dlake. Nema nikakvih diskoloracija, glava je sitnija, vrat je kratak, ima dobro razvijen trup, dugačak i zbog toga je pogodna kao pasmina i za daljnji tov. Upravo u ovom trenutku na pašnjacima je 600 teladi, a ukupno je 850 grla u rasplodu. Kako bi im osigurali kvalitetnu skrb, o stoci se brinu tehnolozi stočarstva, nutricionisti i veterinari. Cilj nam je doći do nekih 95% odbite teladi. Evo sad upravo radimo ovo povlačenje, da radimo pregled na steonost, kompletnu profilaksu, zaštitu krava i svega ostaloga. Znači, evo sad ovi prvi preliminarni rezultati nam daju ponovo za pravo. Znači, ponovo smo na neki 90% ovoga steonosti i telad je negdje oko 230-240 kila u prosjeku. To je sve telad koja je do nekih 6-6,5 mjeseci starosti. Vadimo im krv da znamo točnu situaciju, znači da li imamo neke zaraznih bolesti, s obzirom da su one sad živjele slobodno u prirodi pa su mogle pokupiti od divljači, od nekih drugih izvora još neke bolesti. Onda sad to vadimo i stavljamo ih u štale, jer sad pada znatno životinje zbog loše hrane, zbog slabe hrane. I tamo će biti prihranjivanje, odvajamo gravidne od negravidnih, zato što će te gravidne krave ići u posebni odio sa boljom hranom, boljim tretmanom, a ove koje još nisu gravidne, njih ćemo još jednom pregledati nakon 2 mjeseca. Sav ovaj proces pomno prati i Dominik Simić, mladi tehnolog stočarstva i nekadašnji stipendist tog poduzeća, koji je posao dobio odmah nakon završetka fakulteta, odnosno prije mjesec i pol dana. Znači, nakon završenog fakulteta, odmah da se zaposlim u struci je super. Nisam imao nikakvih problema sa pronalaskom posla, samo sam kontaktirao PP Orahovicu i odmah je bilo mjesto za mene. Zadnjih godina genetika je obnovljena sa svježom francuskom krvi, a pojedina grla stoke plaćena su i 5000 eura po komadu. Misija PP Orahovice je osigurati telad, biti u tome efikasni i imati proizvod za vrhunsku cijenu. Kupci za našu telad je uglavnom Italija i arapske zemlje, tako mi u ovom dijelu nastojimo proizvesti što kvalitetniju robu. Znači, cilj nam je proizvesti što bolju stoku da ju možemo i kvalitetnije, odnosno po većoj cijeni prodati. Uzgoj u sustavu krava tele je najprirodniji način uzgoja mesa. U skladu je s prirodom jer su životinje oslobođene stresa, žive okružene prirodom i svježim zrakom. A sve to su preduvjeti za kvalitetnu telad, kakvu proizvode u PP Orahovici. Po drugi puta u Virovitici je održano svehrvatsko športsko natjecanje invalida Domovinskog rata. 26. izdanje tog najvećeg natjecanja hrvatskih branitelja invalida okupilo je 900 sudionika iz 20 županija, grada Zagreba, ali i HVIDRA Hrvatskog vijeća obrane Herceg Bosne. Natjecali su se branitelji u 9 disciplina, a ovogodišnji pobjednik je HVIDRA grada Zagreba, dok je Virovitičko-podravska HVIDRA osvojila 2. mjesto. Odmirili su protekli vikend hrvatski branitelji snage u 9 sportskih disciplina. Nakon 2 godine stanke zbog koronavirusa, na 26. izdanju svehrvatskog športskog natjecanja invalida Domovinskog rata opet je proradio sportski duh. To je za nas onako, Hrvatski ratni vojni invalid je zasigurno jedan entuzijazam. Prije svega jedan duh onako druženja, zajedništva, ali naravno tu su i sportske igre, natjecanja.
u tom duhu imamo naravno i pripreme i u tom segmentu je i zdravstveni dio priče gdje se pripremamo znači za svake godine, za nadolazeći šnidar. Osim pobjednika i poraženih, ovo je najveće natjecanje hrvatskih branitelja i invalida na području Hrvatske, prilika je za druženje u kojemu se nekadašnji suborci prisjećaju iz svojih ratnih puteva. Prvo i osnovno znači druženje, vidimo kolege, prijatelje, suborce koje nismo vidjeli skoro godinu dana, sad i više kad je bila korona i to. I borimo se za svoje boje, za svoju matičnu udrugu. Jedan lip susret i lipo druženje i malo relaksacija, tako malo azeru da se provedemo i malo sportsko natjecanje i druženje. Mislim da je sada vrijeme i nužda da ponovo pokrenemo ovo psihofizičko stanje naših hrvatskih ratnih vojnih invalida koji kroz same aktivnosti koje provode u svojim županijama, općinama i gradovima, jednako tako u svehrvatskom športskom natjecanju doživljavaju svoje zajedništvo, svoju fizičku kondicionalnu spremnost, ali i psihofizičku spremnost. Natjecalo se 900 sudionika iz 20 županija i grada Zagreba, a pridružili su im se i članovi HVIDRA-e Hrvatskog vijeća obrane Herceg Bosne. Za svakog ratnog vojnog invalida koji to je, to puno znači. Možda malo nekad ovi naši zdravi prijatelji koji se dobro osjećaju ne razumije nas šta kako, jel? Nama to sigurno puno znači svim tim ratnim vojnim invalidima, našim prijateljima, vidite, 100% u kolicima i nama nije bitan rezultat. Bitno nam je da sudjelujemo, da se družimo, kao što sami vidite ova atmosfera, za nas je to nešto veličanstveno. Vidite svoje prijatelje iz dosta županija, iz, ne znam ni ja, evo, baš jutro, gdje ste, kako ste, šta ima i tako, falno nam je, sigurno nam je falno. Ovo natjecanje iznjedrilo je, ističe Đakić, i brojne paraolimpijske pobjednike, čime je u potpunosti ispunilo svoju svrhu. Iz naših redova kroz ovakve manifestacije iznjedrilo je 10 zlatnih olimpijaca koji su na olimpijskim, paraolimpijskim igrama i u Ateni kao i u Kini, u Pekingu osvojili zlatne medalje. Sjećamo se i Kralja i Radulovića i streljaštvo koje je dobilo drugo mjesto, tako da iz tih naših redova se regrutiraju oni najbolji, najuporniji i oni koji postižu najbolje rezultate u paralimpijskim disciplinama. Ovogodišnji pobjednik je HVIDRA grada Zagreba, Virovitičko-podravska HVIDRA bila je druga, a treća je bila Karlovačka HVIDRA. Dodijeljena je i titula Fair Playa koja je pripala HVIDRI HVO Herceg Bosne. Pri kraju su radovi na novoj kućici za odmor u Park šumi Jankovac. Hrvatske šume, odnosno njihova ispostava u Čačincima, srušila je staru lugarnicu i izgradila novu istih gabarita, ovoga puta namijenjenu iznajmljivanju turistima. S 3 sobe i 8 kreveta u ponudi će biti od kraja ove godine. Nekadašnja lugarnica Jankovac, stara šumska kuća iz prve polovice 20. stoljeća u kojoj je stanovao i radio čuvar šume, uz novi izgled dobila je i novu ulogu, i to onu turističku. Pošto je ta kuća bila sagrađena od materijala znači koji se ovdje nalaze, znači imamo kamen, drvo i to, znači s vremenom je to dotrajalo i mi smo kao firma 2019. godine krenuli u obnovu te kućice, ali znači statika je pokazala da nisu dobri temelji i onda se krenulo u izgradnju nove kućice koja je sad znači izgleda ovako kako izgleda, ali ona je ostavila taj neki svoj autentični izgled kako je izgledala i prije. Ostali su isti gabariti, bruto površina je 205 četvornih metara, a od toga korisne površine 151 kvadrat. Namjena joj je iznajmljivanje turistima i posjetiteljima Park šume Jankovac. Dolje ima podrum u kojem se nalaze sanitarni čvorovi i spremište. U prizemlju je čajna kuhinja i prostor za druženje, a gore na katu su 3 sobe. Svaka soba ima svoje kupatilo i smještaj je 8 kreveta. I uz prethodnu rezervaciju u njoj će moći boraviti tko god bude htio. U blizini je i jedna stara šumska kućica koja je i danas u svome autentičnom izdanju. U njoj imamo u planu malo urediti njen interijer i ona je nekad u povijesti služila kao
kuća za lovce. Znači za lovce koji su ovdje dolazili u lov, oni su u njoj boravili. Malog je smještajnog kapaciteta, ima 3 kreveta i imamo isto u planu nekakvu još tu terasu i pečenjar, tako da prilikom iznajmljivanja da ipak malo obogatimo sadržaj. A sve većem broju posjetitelja zasigurno doprinosi nova cesta do Jankovca. Netaknuta priroda, potočići, biljke i životinje te povijesno-kulturno nasljeđe ovo područje učinili su prepoznatljivom lokacijom na turističkoj karti Hrvatske. Tim više, u Hrvatskim šumama, odnosno šumariji Čačinci, ističe Vidović, osjećaju odgovornost da to blago sačuvaju za budućnost. Mi radimo nekakav plan investicija i u tom planu je i uvijek i planinarski dom Jankovac. Znači uvijek se neka sredstva tu ulažu. Da li je to u poboljšanje smještajnih kapaciteta, da li je to u cilju kuhinje, restorana, vanjskih terasa. Uglavnom, svake godine se ulažu sredstva da bi ovo područje i dalje bilo pristupačno i da ljudi žele tu doći. Planinarski dom Jankovac je u koncesiji Hrvatskih šuma, a u vlasništvu je planinarskog društva Bršljan iz Osijeka. Glavni ciljevi gospodarenja na tim područjem je sprječavanje propadanja i fiziološkog slabljenja šume, održavanje postojeće i povećanje buduće bioraznolikosti šuma, te očuvanje i unapređenje njihovih općekorisnih funkcija. Deseta po redu manifestacija Jesen u gradu održana je protekle subote na Virovitičkoj šetnici. Tom prigodom učenici strukovne škole Virovitica sa svojim profesorima ispekli su više od 60 metara dugačak kolač od jabuka kojeg su svi posjetitelji mogli kušati. Bila je to prilika i da virovitički kreativci izlože svoje radove i pokažu što sve jesen donosi. Atrakcija na Virovitičkoj šetnici. Čak 60 metara dug kolač od jabuka obogaćen orahom, makom, bademima i cimetom. Ispekli su ga učenici strukovne škole Virovitica koji se obrazuju na smjerovima slastičar, kuhar i hotelijer pod mentorstvom svojih profesora. A mogli su ga na manifestaciji Jesen u gradu probati svi koji su se u subotu našli u središtu Virovitice. Nije bilo previše zahtjevno, zanimljivo prije svega. Da. Koliko vam je trebalo vremena, koliko vas je sudjelovalo u pripremi ovog kolača od jabuka? Pa i prvi, i drugi, treći razredi i cijeli tjedan skoro sigurno. Nadjevima smo obogatili i usput ponudili našim građanima da mogu birati ono što žele. Nikad nismo radili ovako izazovan posao, bilo nam je zadovoljstvo i osjetili smo kod učenika jednu veliku ljubav prema svemu ovome što je zamišljeno. A svoju ljubav na ovu manifestaciju došle su predstaviti i učenice Industrijsko-obrtničke škole Virovitica sa smjera kozmetičar. Pa imamo naš kozmetički praktikum u kojem slažemo sve te kremice i sve ostalo sa našim profesoricama. Raznih peelinga, krema, balzama za suhu, oštećenu, problematičnu kožu. Ljekovite pripravke predstavili su i uzgajivači ljekovitog bilja. Eterična ulja iz ekološkog uzgoja povratak su, kažu izlagači, našim korijenima i načinu liječenja kako su prakticirali naši djedovi i bake. Imamo znači eterična ulja lavande, kadulje, ružmarina, smilja, mente, majčine dušice. Imamo jedan naš jedno eterično ulje božićnu čaroliju koju smo patentirali. I ovdje imamo znači kremice za lice, za anti-age njegu, za bolove. Osobito sretni kada se mogu predstaviti u Virovitici su i članovi Češke besede Virovitičko-podravske županije, koji uz vezove čeških motiva nude i razne rukotvorine koji simboliziraju virovitički kraj. Naše ženice su jako aktivne u našim radionicama, pogotovo likovnim, naše vezilje, naše bake vezilje. Znači predstavljamo i sa oslikanim bocama, šalicama, slatke male sličice, bake vezu, zlatovez. Organizatori manifestacije Jesen u gradu su Turistička zajednica grada Virovitice, grad Virovitica, Flora VTC i Kreativna udruga Unikat uz potporu Hrvatske turističke zajednice i Turističke zajednice Virovitičko-podravske županije.
Bogat kulturno-zabavni program osiguran je raznim plesnim nastupima. Osim toga, tu je i naš tradicionalni sajam gdje se predstavljaju brojne škole, OPG-i, udruge, kao i naše kreativne radionice za one najmlađe koje organiziraju naš dječji vrtić Cvrčak i kreativna udruga Unikad. Ono što je posebno oko ove manifestacije je što se radi o manifestaciji koja je nagrađena i u turističkom smislu, znači ona je nositeljica nagrade Suncokret ruralnog turizma Hrvatske za prošlu godinu. Tako da je ističe Đurđević prepoznata i od struke. Najljepši dio je što smo dočekali tu 10. godinu i povodom toga u suradnji sa našom strukovnom školom Virovitica, sa njihovim učenicima i profesoricama, ove godine častimo sve naše Virovitičane, ali i posjetitelje izvana naše manifestacije sa preko 60 metara kolača od jabuka. Tako da radi se o jednoj jesenskoj manifestaciji, o sajmu, o lijepoj tradiciji, ali i o ukusnim zalogajima kojima je malo tko mogao odoljeti. Tri različite duljine, a jedna utrka. Sedmo izdanje popularne utrke Popišanac Trail održano je protekli vikend u Slatini u sklopu 6. kola Slavonsko-baranjske trail lige. Okupilo se oko 200 trkača iz različitih dijelova Hrvatske, ali i susjedne Slovenije, kako bi doživjeli sve prirodne ljepote Slatine i okolice. Dok su jedni trčali sami, drugi su trčali sa psima kani kroz utrku, a tko je bio najbolji, doznajte u sljedećim minutama. 2, 1, 3, 3, 3. Malo ceste i nešto više šume i brdskih predjela. Iako kažu da je ravna, ovaj podpapučki dio Slavonije itekako je brdovit. A to najbolje znaju sudionici popularne utrke Popišanac Trail, koji su protekli vikend trčali Slatinom i okolicom. Staza je fenomenalna, vrlo raznolika, kreće se kroz šumu što psi obožavaju i budu stvarno motivirani da bolje vuku, svugdje mirise, valjda osjećaju i tako. Staza nije prestrma, tako da vrlo je brza i može se da se to jako brzo istrčati. Staza je odlična, znači pošto evo moj kraj znam stazu, svakom bi preporučio da dođe u našu Slatinu gdje će prepoznat od naših jezera do brda, stvarno za bicikliste, trkače, odlična staza i odličan krajolik za posjetiti. Trudili smo se voditi ih kroz šumu pa da idu onim malim single trailovima, jel, da to nisu široki makadami, one ceste dosadne, nego da je izazovno, da je dinamično, dosta toga su obišli, ono što je nama u Slatini važno od vinograda, našeg jezera i takve stvari, ono nekakvih prirodnih ljepota. Tako da mislim da će ljudi biti zadovoljni stazom kao i uvijek. Sudionici i zaljubljenici u trčanje mogli su se natjecati u tri kategorije. Za najizdržljivije to je bila utrka na 25, a za one manje spremne na 15 km. U kani kroz utrci trkači su se sa svojim psima utrkivali na 6,5 km dugoj stazi. Pobjedu u ženskoj konkurenciji odnijela je Irena Smojver, a u muškoj Tilen Smršek. Bavim se kanikrosom sa svojim psom već 7 godina, odnosno nama je kanikros više hobi, bavimo se trčanjem, ona je sa mnom na mojim trenizima, a kanikros je nešto što nam je onako zajednički hobi u kojem oboje uživamo, ona je stvarno dobra u tome, trudi se i voli to. Teren je bio super, malo gozne staze, malo po mjestu da se je naučio. Po navadi trčamo bolj po nekih stazah ali po šumi. Ovo bio je nova iskusna za njega. Ovo je bilo sedmo izdanje Popišanca, utrke koja je postala nezaobilazna u sklopu Slavonsko-baranjske trail lige. Protekli vikend okupila je 200 trkača iz cijele Hrvatske i susjedne Slovenije. Ovo je sad zapravo utrka međunarodnog karaktera, zato što naši prijatelji Slovenije svake godine dođu kod nas na Kani Cross. Ovi ostali trkači, što se tiče Kani Crossa, velika većina, gotovo svi su sa zapadne strane, iz Zagreba i okolice, ima nešto domaćih trkača, a ovi ostali također na malom i velikom Popišancu, puno Slavonaca i ovog našeg kontinentalnog dijela, jer smo dio Slavonske baranjske trail lige, ali imamo i ekipe koje je došla, ne znam, iz Zagreba, iz Karlovca, Ludbrega, Koprivnice, a ovo su ovi svi naši, Osijek, Slavonski Brod, Đakovo, Virovitica, Slatina, ne znam, Našice, Belišće, Valpovo. Na takozvanom kratkom Popišancu na 15 km pobjedu je odnio Dino Jurić, dok je iza njega bio Dejan Radanec.
Obojica su profesionalni trkači koji treniraju svakodnevno. Zahtjevno je po tome što se ne vidi svakodnevni treninzi. Uz treninge trčanja imamo 3-4 treninga snage, tako da se nakupi u 7 dana otprilike 11-12 treninga u jednom tjednu, plus pravilna prehrana gdje se pazi na određenu vrstu hranu koju ćemo jesti, koju ćemo izbaciti, te nema više izlazaka vikendima kao što je bilo u mladim danima. Tako da dosta je zahtjevno za nekoga sa strane ko bi gledao, ali nama je ovo jednostavno, kako bi rekao, to je to što želimo i volimo. Nije naporno ako se uđe postupno u trening, ako se godinama gradi nekakva specifična izdržljivost, snaga i samim time se stječu, ono, otporniji ste na ozljede i sve više se privikate na takve stvari, tako da vam nije naporno. Nije isto, znači većinom se u treningu trči lagano, na trkama jače, jer ako stalno trčimo jako, dođe često do nekakvih ozljeda, tako da ako se dobro dozira nije naporno, ni fizički ni psihički. U utrci na 25 km trčalo je 40 natjecatelja, a pobjede su u svojoj kategoriji odnijeli Dejan Perasić iz Našica te Jasna Pavičić iz Belišća. On je naš proslavljeni alpinista, ali i redatelj dokumentarnih filmova, ekolog i dugogodišnji član HGSS-a. Na Mount Everest prvi se put popeo kao 28-godišnjak 1979. godine, a ljubav prema planinama prati ga još od djetinjstva. On je Stipe Božić i o svemu tome, s pregršt opisanih doživljaja, govorio je na putopisnom predavanju u Virovitičkoj gradskoj knjižnici i čitaonici u sklopu mjeseca Hrvatske knjige, ali i obilježavanja dana gradske knjižnice. Na 8849 metara visok vrh Everesta prvi put se penjao 45 dana. A onda na tim, za život opasnim uvjetima, na minus 50 Celzijevih stupnjeva, spavao na otvorenom, bez šatora. O tim je nadljudskim naporima, ali i anegdotama, Stipe Božić Virovitičanima pričao na svom putopisnom predavanju u gradskoj knjižnici i čitaonici. Ja sam imao sreću da eto ta visina od 8300 metara bez opreme za spavanje, znači na Everestu po toj hladnoći i tako dalje, nije me ubila. Nije ubila ni moje prijatelje, a to je ono, ne rijetkost, nego nije se dogodilo do sada da je neko preživio. Sve to, kaže ovaj naš proslavljeni alpinist, ne bi mogli izdržati bez duhovne snage. To jest okrutno. Ne imati svoj vlastiti krevet, ono, da ne govorim topli banji, to jest okrutno, ali čovjek može izdržati puno toga ako ima tu unutarnju snagu. Jel? U prepunoj gradskoj knjižnici i čitaonici tražilo se mjesto više za ovo zanimljivo predavanje, a odgovarajući i na pitanja Virovitičana, Božić je među ostalim govorio i o šerpama, vodičima ekspedicija na Mount Everest s kojima se sprijateljio, a s obiteljima onih koji su poginuli tijekom ekspedicija izgradio je posebne odnose. Tako radimo i danas sa drugim šerpama. Primjerice, imali smo jednoga koji je nestao u planinama, pa smo njegove dvije čerke još uvijek i školujemo. Posebice se založio glumac Vedran Mikota da to obradi i da prikupi taj novac. Evo i sada smo poslali, poslat ćemo i do godine. Neki dolaze i kod nas radit šerpe. Bili su u posjeti kod mene, ja sam često gore. Gotovo da smo postali kao društvo, jedno kao obitelj. Na najviši vrh svijeta Mount Everest popeo se dva puta i tek je drugi Europljanin kome je to uspjelo. Profesionalnom je kamerom snimio veliku količinu filmskog i video materijala u malo istraženim dijelovima svijeta i režirao više od 80 dokumentarnih filmova. Snimao je čak dva puta na samom vrhu Mount Everesta, što dovoljno govori o njegovoj izuzetnoj volji da vrhunski rezultat približi običnim ljudima. Motiv je bio, bar u početku, a mislim da je sada čak malo izblijedio, da ti pokažeš ono što se događa masama.
znači iz svoje perspektive, znači sa tom svojom kamerom da pokaže što se to gore događa. Ali mi danas vidimo recimo slike sa Mont Everesta ili pokretne ili ovako, to se sve nešto ovi manta, ne znam, grupa ljudi ili gomila gore, nema one prave, ovi, ne bih rekao istraživačke, nego one pionirske poetike koja je, a i ne može i biti kad je to sada postao jedna vrst ekstremnog turizma. Zanimljivosti koje je Stipe Božić doživio na svojim ekspedicijama, Virovitičani su imali priliku poslušati u mjesecu Hrvatske knjige, što je i bio povod za organizaciju ovoga predavanja, kao i obilježavanje Dana Gradske knjižnice i čitaonice i 148. godišnjice knjižnične tradicije u Virovitici. U nastavku donosimo vremensku prognozu za sljedeći tjedan. Polako smo ispratili i mjesec listopad. Listopad iza nas obilježili su iznad prosječno visoke temperature zraka, dok smo po pitanju oborina mjesec okarakterizirali kao normalan ili sušni nakon oborinski aktivnijeg rujna. Prve dane studenog obilježit ćemo iznad prosječnom toplinom. Pojave mraza na vidiku nema, isto kao ni pojave snijega. Veći dio dana i tjedna pred nama obilježit će iznad prosječna toplina uz izmjenu sunčanih, ali i pretežito oblačnih, tmurnih, maglenih intervala. Magla ili sumaglica svakodnevna, ponegdje i u dugotrajnija, osobito u jutarnjim i večernjim satima. Mjestimice očekujemo slabu rosulju ili izmaglicu, dok oborina tijekom dana neće biti. Zbog niskog oblačnog sloja pripazite u jutarnjim ali večernjim satima kod vožnje, a očekivane minimalne vrijednosti temperature zraka u danima pred nama očekujemo u rasponima između 8 i 12, dok će se najviše dnevne vrijednosti u predjelima gdje će se magla raščistiti do sredine dana kretati do 20, a u predjelima gdje će magla ili niski oblačni sloj se zadržati veći dio dana osjetno niže, oko 12 Celzijevih stupnjeva. Vjetar u danima pred nama pretežito južnih i jugozapadnih smjerova. Poštovani gledatelji, bilo je to sve od Kronike Virovitičko-podravske županije za ovaj tjedan. Do sljedećeg, ugodan ostatak vikenda i lijep pozdrav!